gledano, ovo nije dobro, nije dobro, Bitcoin se malo zakašljao. Mnogi su se odmah prehladili, međutim želim s, vama, želim s vama podijeliti nešto jako zanimljivo. I zato ostanite za 9 sekundi nastavljamo. Ekipa, veliki pozdrav, dobro došli na kanal Kripto Teme. Dosta ćemo kratko, želim vam samo reći jedan podatak koji je jako važan ovdje za kontekst. Prije tog podatka naravno dvije stvari. Prva je da ja nisam financijski niti kripto savjetnik, ovdje dijelim samo samom, sa vama sva vlastita uh, mišljenja, neke svoje stavove i ne smijete ništa ovdje shvatiti kao financijski niti kripto savjet, ja nisam financijski niti kripto savjetnik, tako da pročitajte ovo dobro. Hvala vam. Hvala vam najljepša. Drugu stvar prije nego što prijeđemo na bitno je naravno www.kriptoteme.io. Svakodnevno se trudimo i bit će nam drago. Hvala vam najljepša što nas pratite i što ćete nas tek zapratiti i na našem portalu. Ovako, ono što želim sada prokomentirati kratko je ova lagana panika koja je nastala. Jao, Bitcoin, gotovo, kraj, prodaju, gotovo, nema nam pomoći. Bog dragi nas ne može više spasiti i, i tako dalje. Htio sam to prokomentirati. Panika, malo Bitcoin se zakašljao, sad su mnogi drugi projekti već uh, išli malo dolje. Ja sam osobno nešto je kupao, već sam to podijelio sa vama te podatke, pogotovo sa mojim dragim članovima, oni već znaju šta sam kupao, koliko sam kupao, uh, koji su mi planovi, šta sam investirao i tako. Međutim, ovdje želim staviti fokus na nešto drugo. Danas je 24.4. Uh, imamo 25. 26. 27. 28. 29. 36 dana. Ljudi, za šest dana kako stvari stoje, u Hong Kongu će biti prihvaćen Bitcoin spot ETF. Povjestima koje sada kruže, nama se servira negativa, nama se servira CZ, koliko će ići u zatvor, nama se servira gotovo kreće prodaja, gotovo kraj, smak svijeta za Bitcoin. Međutim, Mislim da ljudi nisu svjesni šta se dogodilo u ovoj godini, u ovih prvih par mjeseci. Imamo uvođenje Bitcoin spot ETF-ova u Americi, imamo podatak da Bitcoina ja nema dovoljno za njih još par mjeseci, da ga samo oni uzimaju gotovo presušiće, nema ga, dogodit će se trenutak da cijena svakako bi mogla reagirati. Ne želim se stavat sad u poziciju nekoga ko prognozira cijena vamo, cijena tamo, ne daj Bože, nic sam ikad to radio, niti ću to ikad raditi. Međutim, činjenično stanje, ETF-ovi u Americi, treba im Bitcoin, nema ga dovoljno samo za njih, OTC, svega manje, sve super. I sada dolazimo Kina, odnosno Kina preko Hong Konga, kompanije koje posluju u tom tamo dijelu svijeta, koje imaju svoje ispostave u Hong Kongu, sada će moći sve te svoje milijone, milijarde, nemam pojma koliko, isto kao američke kolege, sada će i oni moći trpati u Bitcoin spot ETF-ove. Čini se od 30.4. Što to znači? Ne samo da nema Bitcoina dovoljno za ekipu iz Amerike, po statistici neće ga biti dovoljno, sad se uključuje i konkurencija i drugi jaki igrači koji će reći, alo ekipa, treba i nama tog Bitcoina. Međutim, alo jedni, alo drugi. Bitcoina nema za jedne i za druge i za sve. Tako da ja osobno očekujem jedan ljuti cirkusa kad su altovi u pitanju. Već smo pisali o tome na portalu, neko je rekao, htio sam ga citirati, zaboravio sam kako se zove. Neko je rekao imamo zlatnu priliku od samo par mjeseci još za dokupljivanje altova, za strpljenje, za kupovinu i da bi nas onda moglo čekati jedno ludo, ludo vrijeme sredinom krajem ovog ljeta, krajem ove godine. Vidjet ćemo šta će biti, u svakom slučaju vas pozivamo od srca, kliknite www.kriptoteme.io, pogledajte najnovije vijesti na našem, na našem portalu i večeras u 8 sati za sve Jumbo članove vidimo se u live streamu.